Osim što uživaju u prirodi na svježem zraku, djeca su ostvarila znatan napredak uz terapijsko jahanje. Ravnateljica osnovne škole za djecu s posebnim potrebama Mostar kaže kako je napredak primjetan u više područja. Primjetan je u njihovoj boljoj koncentraciji, primjetan je u poboljšanju krupne motorike u smislu održavanja ravnoteže, primjetan je u jednim od matematičkim sposobnostima jer se jahanje na konju iskorištava i na prebrojavanju i na brojanju, primjetan je u boljoj brizi o sebi, znači druženjem sa konjima, brizi o konjima, djeca samim time osvještavaju da im je potrebnija i bolja briga o samima sebi. Znatno je bolji i emocionalni razvoj djece. Djeca su zaista druženju sa konjima, terapijskim jahanjem koji se dole jako kvalitetno provodi, zaista postižu bolje rezultate što se očituje na kompletnom njihovom poboljšanju odgojno-obrazovnog procesa u školi. Konjički klub Vranac redovito posjećuje više od 100 djece s posebnim potrebama iz Čapljine i Mostara. Pa djeca nas posjećuju stalno, sad kako ide lijepo vrijeme sve više i više, uglavnom djeca su sretna tu, budu koliko god mogu ostati. Dragičević kaže kako u današnje vrijeme djeca većinom nemaju kontakt s domaćim životinjama, zato su im odlasci na jahanje poseban doživljaj. Jednostavno dovedu tu djecu da bi djeca ponovo vidjela tu neku životinju, konja ili psa, mačku, što je djeci jako zanimljivo. I djeca kad dođu jednom, vraćaju se ponovo. S djecom radi veliki tim stručnjaka i volontera. Kolega Boris Blagojević koji se educira skupu zajedno sa gospodinom Čakom za terapeuta jahanja i jašu ostali svi profesori koji su meni u kolektivu unutar škole, studenti koji nam dolaze na praksu, volonteri iz cijelog grada Mostara. Ono što nedostaje Bosni i Hercegovini je edukacija za školovanog terapeuta jahanja, naglasila je ravnateljica. Iz tog razloga će uskoro organizirati kongres gdje će se promovirati terapijsko jahanje i njegov pozitivan učinak na djecu.